A juče je na Cetinju otvorena izložba Ljepote Skadarskog jezera u okviru manifestacije Ljeto u prijestolnici. Cilj je da se svi i lokalci i turisti upoznaju sa prirodnim i kulturnim vrijednostima Skadarskog jezera, a izložba je ujedno i pozivnica da ovog ljeta posjete svi naš biser. Više od polovine fotografije na izložbi su dijelo lokalnih umjetnika, profesionalnih amaterskih fotografa sa područja Cetinja sa motivima, znači, Skadarskog jezera. Fotografije prikazuju biljne i životinjske vrste kao i tipična staništa i kulturne vrijednosti Nacionalnog parka Skadarskog jezero, a koje gravitiraju području Cetinja. Željeli smo da u okviru ove izložbe, znači, turisti i posjetioci kao i građani gradova koji gravitiraju području Nacionalnog parka Skadarsko jezero, znači, se upoznaju sa vrijednostima i prirodnim i kulturnim Skadarskog jezera, da ih nekako na ovaj način kroz fotografiju postaknemo da ova područja posjete tokom ljetne turističke sezone. Ono što želim reći također kada je riječ o ovoj izložbi je da je koncipirana u dva dijela. Zapravo prvi period će biti izložba ovdje na Dvorskom trgu, dok ćemo drugu polovinu, da kažem, te izložbe, koja će trajati do 12. jula, premjestiti na našem Balšića pazaru, također atraktivnoj lokaciji, turističkoj lokaciji, koja ovako, gdje opet gravitira značajan broj kako lokalnog stanovništva, tako i turista.